Ovdje se prodaju kokice. To su kokice. Također prodaju se kesteni ili maroni. To su kesteni, pečeni kesteni. Prodaju se znači kokice, kesteni. Ovo je Zagreb, Cvjetni trg ili trg Petra Preradovića. Danas je subota i ljudi su vani. Oni piju kavu za van. U Hrvatskoj su restorani zatvoreni, ali ljudi smiju biti vani i družiti se. Policija je tu. Ljudi ne bendaju razmak, ali svi se lijepo zabavljaju.